radi se o izuzetno jakim snagama koji vrši agresiju na slobodne dijelove naših državi. To su elitne jedinice Osijeka, Vinkovaca, Splita, Zagreba i tako dalje, koji se nalaze još od juna 1993. godine. Sa mnom je jedan borac hrvatske vojske koji je jučer pod čudnim okolnostima došao na slobodnu teritoriju. Kako se zovete? Ivica Jeger. Ivica, odakle ste? Iz Osijeka. Gdje pripadate i kojim jedinicama? U domobranima. Osječan, 5. domobranska pukovnija iz Osijeka. Iz Osijeka. Otkud vi u Gornjem Vakuffu? Osječani, a Republika Hrvatska, a ovo je tlo Republike Bosne i Hercegovine. A morali smo doći. Kako, na primjer, morali? Pa došli su i rekli su ide se u prozor i morali smo doći vam. Po autobuse su nas potrpali, dovede vam. Kad su vas potrpali? Koji je dan bio? Na 8. ujutro. Koliko je došlo Osječana u toj vašoj smjeni gdje ste vi? Pa oko 400-450. I gdje se nalaze oni sada? Na Podovima i na području Voljica. Dole, samo ta linija. Pored Osječana, koga imate još iz Hrvatske? Pa znam za još jedino samo za Vinkovčane. Vi iz Osijeka na kojim pregonima djelujete, gdje ste djelovali? Gdje ste bili zaduženi da čuvate linije? Dole, kako se zove, Voljice. Da. Samo na Voljicama. Samo na to i na ta 3-4 zaseoka. I tamo često granatirate stambene objekte i sve? Da. Na primjer, koliko dnevno ispaljujete? 5 granata smijemo ispaliti dnevno. Bez odobrenja? Ne, svaka granata je odobrenja. I onda posebno ako ima odobrenja od zapovjednika glavnog. Vinkovčani... Pa za njih ne znam kako oni tu sve. Oni su pravi artiljerci? Da. Oni nisu dakle pješadijci, oni samo artiljerci? Ne, samo artiljerci, da. I vezisti i njihovi izviđači. U kakvim se oruđima radi, koji su do vas, koji ste vi vidjeli oruđa, bili na dohvatu? Vidio sam 130 petopove i 150 dvojke haubice i minobacače velike i 120 i 80 dvojke i 60. A čije je to oruđe? Da li je to oruđe Hrvatske regularne vojske ili je pak Hrvatske regularne vojske? I oni se tako gospodarski ponašaju po tu Bosni i Hercegovini? Došli su, kako oni kažu, pomoć Hrvatima tu u Hercegovini. I što vama, vi kao mlad čovjek, što mislite ko se napada, ko se brani sa ovim iskustvom ratnim koji imate sada? Pa vidio sam sad u Vakuffu, kad sam ovdje, kad sam vidio da se stalno padaju granate okolo ovdje, a bio sam 20 dana gore na Podovima, kažem, pale su samo 3 male granatice koje su muslimani ispali, a ovdje je već palo za ova 2-3 dana preko 100-200 komada, možda i više, koji su Hrvati ispalili. Na primjer, vidjeli ste vjerske objekte muslimana porušene, vidjeli ste tu u selima Voljica, tačnije u Osvitku, zatim ste vidjeli dalje gore sela Vrsa, Privora i tako dalje. Da. Je li to ispravan put što čini Hrvatska vojska? Pa nije, oni su sve kuće popale, ove kuće što su ostale, sad čitaju muslimana to daju da živi vojska Hrvatska, recimo koji su došli pomoć ovdje, onda u njima žive. Kakav je cilj Hrvatske vojske u Bosni i Hercegovini? Koliko ja znam da se probije do Nove Bile, koridor. Do Nove Bile? Da. Malo prije smo spominjali cisterni u razgovoru. Da pričaju da su dali Srbima cisterne, da goriva da puste Hrvatsku vojsku do Nove Bile. I šta bi Hrvatska vojska iz Nove Bile kad uđe u Novu Bilu? Pa vjerovatno pokušala s one strane probiti koridor prema vama. Preko Gornjeg Vakuffa? Da. I što mislite, hoće li moći uspjeti ili imaju realnu snagu? A snage ima, da se samo ne zna, hoće ima taktiku i hoće biti usklađeno, jer ovdje niko s nikim nije usklađen. Te jedinice, ovi rade za sebe, ovi rade za sebe. Domaći imaju, to su sve privatne vojske, brane jedno selo, neće ići drugo braniti i tako. A vrši se dodatna mobilizacija u Hrvatsku za rat u Bosni i Hercegovini? Pa dolaze sad sve ove hrvatske Bosance što su odavde, što su tamo u Hrvatskoj, što su pobili za vrijeme, sad sve kupe i dovoze ovdje. Da li je to pošteno što radi u Bosni i Hercegovini? Pa nije pošteno, ja sam rekao da se trebaju smiriti, da muslimani nema živjeti koji do sad što su živjeli prije ovog sukoba. Zašto Jablanicu često napadaju istu? Pa vjerojatno radi te hidroelektrane centrale, kako se zove, šta je tome. Pa da nije Hrvatskoj vojsci cilj Hrvati u Republici Bosni i Hercegovini, odnosno bosanski katolici ili hidroelektrana ima cilj? Da.
Ne znam, nije točno. Vjerovatno. Elektrana radi struje u Dalmaciji, fali struje. Kako ste vi došli na teritoriju koju kontrolišu borci armije Republike Bosne i Hercegovine? Autobusima iz Osijeka. Iz Osijeka? Da. A kako ste vi ovdje došli na slobodnu teritoriju? Pa kad sam išao, odlučio sam da se predam sam i onda sam došao preko onog brda jednog između vaših i naših položaja. Sam prošao i spustio se na cestu, ono što Ukrafor koriste prema Vakufu i s tom cestom si išao dole. Do vaših položaja. Je li vam žao što ste došli sada poslije svega? Nije za sad, još uvijek nije. Sad ne znam, vidiš kako će biti kasnije. Za sad se dobro ponašaju prema meni i sve, nije mi žao. Ovako ću biti oslobođen od vojne obaveze kad se vratim u Osijek. Vi imate porodicu isto u Osijeku? Imam ženu i dijete. Što ćete njima poručiti? Da sam i živ i zdravo i da ću se vratiti kući brzo. A imate li rođacima isto da poručite nešto što bi učinili? Pa da ovdje ima jedan čovjek on je civil, inače zarobio ga je HV, on je u Rami, jel tako? Jeste. U Rami je da ako može da srede da ga zamijene za mene, jer to hoće komanda ovdje, baš. Sad kada vidite oba dvije strane, i stranu armije Republike Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, što mislite vi kao mlad čovjek, koja strana je na pravom putu? Da, izgleda vi ste na pravom putu, zato što vidim da vi nemate oružja i da se vi samo branite, vi ne pomišljate ovakvu priču sa vašim borcima, sam vidio da vi uopće ne pomišljate napadati ići napred. Obranite ovo što imate. Evo dok sjedimo čujemo granatiranje, kulje, debuni, vakufari. Sela Here su popaljene. Da. Šta znate o selu Here? Dobili smo komandu da taj dan kad je Here, kad su krenuli napada da svaki 10 minuta ispalimo granatu, ali isto na ta voljice sela i to. I onda smo ispalili 3 granate i onda smo mi dobili smjenu i sad ova druga smjena ne znam, nisam im pitao jesu oni dalje pucali ili šta je bilo. I onda smo tek nakon par dana čuli da je 4-5 sela palo i jedno 5-6 koti gore, brda, valjda. Kad vam smjena dolazi? Pa ne znam, ja mislim da je danas bila smjena ili čak jučer, možda ili sutra. Opet iz Hrvatske i opet iz Osijeka? Da. I opet još novih 450 vojaka? Pa manje će i da sad, jer nisu toliko skupili. Nisu skupili? Kako mislite nisu skupili? A, pobjegli su, sredili su, našli si veze kako da izbjegnu to. Ima li zime kod vas na položajima hrvatske vojske? Hladnoćajima? Ima li hladnoći, zime, bilo hladno? Pa odrežemo si sami drva, jer mi nismo na prvoj liniji pa onda možemo i vatru naložiti sve. Imamo gdje spada, uključeno nam kamp kućice, imamo peć, ložimo. Imate i dovoljno cigareta, svega, kako vas plaćaju, novac? Cigarete. Plaćaju novac? Cigarete si sami kupujemo. A vi ste isto imate i novac dobivate da? Da dobijamo oko 200 maraka redovna plaća i oko pa za mjesec dana terena oko 400-500 maraka, 600 maraka dnevnice. Terenski. Plus redovna plaća, 200 maraka. Naprimjer, kada pogledate te novce i pogledate onu granatu koju ubacivate u svoj minobacaj, da li pomislite da za novac tu činite tamo, recimo da ima pogodak među djecu, starci, ženu? A neko misli da radi za novac, neko radi to sa užitkom, a ja sam morao doći, nisam se mogao nikako otkinuti od toga i zato sam i napravio ovo, jer kad se vratim još jednom kažem u Osijek da me više neće zvati u vojsku i bit ću oslobođen i moću otići preko i u Njemačku ako budem htio raditi ili bilo gdje. Neće me više niko dirati. Imat ću onda svoj život normalni i moću raditi, ja sam inače konobar i šta god budem htio raditi. Naprimjer, poslije ovih izjava hoće li vas imalo, hoćete li imati problema poslije ovih izjava od hrvatske vojske kada vas pusti ili? Ne znam, sam vjerovatno hoću. Da li ovo što razgovaramo pod prisilom ništa govori? Ne, nije pod prisilom ništa. Hoćete samo malo dokumente pokazati da vidimo vaše?
piše Socijalistička federativna republika Jugoslavija. To je stara. To je stara karta. Osijek, osobna karta Ivica Jeger. 11.8.67. Osijek, Hrvatska. Osijek, Zlatka Šnajdera. A imamo novu da pogledamo? Nemam novu. Imamo ovaj. A ovo je Republika Hrvatska, narodna zaštita. Što znači narodna zaštita? To je kao civilna zaštita što je bila prije. To je u početku. Što je bila iskaznica. No, kad su ulice čuvale svoje, počeo tek rad sa Srbijom. Ova iskaznica vrijedi uz predvođenje osobnih karti. I imamo opet Republika Hrvatska, Zbor Narodne garde Osijek, službena legitimacija, pripadnik rezervnog sastava broj 002294A, Zbor Narodne garde Ivica Jeger. Datum izdavanja 23.12.1991. Ja, to sam kad sam se skinio iz tog rezervnog sastava garde. Vojak Ivica, sin Florijana Jeger, Osijek, Šnajderova 37. Pripadnik brigade u Hrvatskoj vojsci od 21.12.1991. Otpušta se iz sastava Hrvatske vojske s danom 16.6.1992. godine temeljem zapovjedi ministra odbrane Republike Hrvatske KI broj 02820101 URBR 512060292289 od 11.6.1992. Vojak je razdužio naoružanje, streljivo, opremu i vojnu iskaznicu. I vi ste ponovo pristupili Bili sam 24.2. prošle godine, 93. I je li ima problema u Hrvatskoj, ima li otpora protiv te mobilizacije? Pa bili su oni koji nemaju posla i sad ako ih pusti kuć niko se neće skidati ovako, jer onda postaje socijalni slučaj, ne bi imao s čim radi, živi. I onda je neku ruku i ucijenjuju na to, na kartu toga. A relativno sad otkad se inflacija zaustavila, dobro se živi, imaju, prije je bilo dok je 100 maraka, bila sad je za 200 maraka, dok evo cigarete su marku jednu, jedno je gorivo jeftino i sve jeftino i tako da se može živjeti dobro sa 200 maraka u Hrvatskoj. Na primjer, iz tog izobilja kojeg imate tamo, dakle, i alkohola, i cigareta, i dovoljno hrane, i svega, vi ste došli u jednu hladnu zimu 94. u Bosni, gdje su s druge strane linije ljudi gladni, žedni, slabo obučeni i ipak ih napadate. Kako uporedite ovaj moral boraca vas i njih, ko je u pravu tu? A vi isto upravili ste, vi rekao sam, vidi se koga napada i ko brani svoje, ko tuđe, ja sam vidio ono selo, da su sve muslimanske kuće popaljene. Koji je popalio? Pa Hrvati kaže da je to bilo, da je to padalo i vaše i njihove ruke par puta. Na primjer, u tom istom selu isto ste vidjeli crkvu. Da. Katoličku. Je li ona u kakvom stanju? Nije čitava. Čitava, ali i pored nje vazdušne linije možda 700 metara vidjeli ste džamiju. U kakvom je stanju ona? Pa narušena je. Nisam baš, vidim da je dobila granata, sad ne znam je li kompletno srušena. Na primjer minaret vidjeli ste. To je Hol. Jesi, minaret tu je, odakle se penje, jesi tu je. Da. To je dobilo par granata, ima. Jesi, tu je pala, porušena je. Porušena? Jeste. I za kraj nam još jeste kako se zovete? Ivica Jeger. Odakle ste? Iz Osijeka, pripadnik 5. domobranske pukovnije. Što radite u Bosni i Hercegovini? Došao sam braniti kao Hrvate po vašima da osvoje koridor do Nove Bine. Da osvojite preko Gornjeg Vakufa, je tako? Pa sad je preko Vakufa i odakle točno, ja nisam točno rekao. U vašoj smjeni koliko ima Osjećana? 400 do 450. Ima tu i Vinkovčana? Ima. Ali oni su posebno, oni nisu. Kada vam smjena dolazi? Pa ovih dana. Opet isti broj dolazi vojaka? Tako nekako, ili manje, ali mislim da nisu dobro naši ljudi. Recite, otkad je po vama, po vašim podacima, prisutna Hrvatska vojska u Republici Bosni i Hercegovini? Od 6. 7. mjeseca prošle godine. Mislite da je to ispravan put državi Hrvatski? Ne mislim. Država Hrvatska smatra da neće dobiti sankcije radi ti 200.000 muslimana koje ona hrani, koji ima na području Hrvatske.
Kako je tim muslimanima? Dobro ime, niko ne dira. Evo, ja sam blizu Đakova u Togašincima. Tamo išli smo na gađenje, tamo nabrže poligon i sve. Niko normalno su, nema to što ovi pričaju da ima žice okolo Bodljikavi, to nema. Pa normalno su mogu ići i u Osijek, gdje i svugdje. Odnosi HV i HVU. Prema mojim posljednjim informacijama čujem da je sve ingerencije preuzela Hrvatska vojska i hrvatska vlast u dijelovima takozvane Republike Herceg Bosne. Ja znam da se oni ne tuku između sebe. Sad te koji su zapovjednici i to ja točno ne znam, jer ja sam sitna riba da bi to meni neko govori. Ja sam obični, ja sam oružar na minobacača. Na primjer, koje ste vidjeli zapovjednike hrvatske vojske koje ste vidjeli, koji su vas doveli? Pa satnike i ovako. Recite koja imena, na primjer, iz hrvatske regularne vojske? Matuzale, Milica, onda on je bojnik, on je Boras, Zlatko. I ovo su sve drugi ovak sitni zapovjednici, komandiri vodova ili tako. Šta mislite ko rukovodi ove operacije? Da li je Zaver ili su Budje? Ja mislim da HVR to sve koordinira i sve, koji glavni iz HVR. A ipak ste vi tu i brojni hrvatska vojska centralno na tu Runi, Vakpa i Kozora, kako da on rukovodi? Jer ima glavna komanda u Prozoru, a to je znam da je tamo HVR u Prozoru. Od prisutnih generala hrvatske vojske kojih ste vi sretali? Nijedno nisam generala. Oni nisu kod nas dolazili na podave tamo gore, a ja nisam uopće išao u Prozor jer ne možemo, nemamo vozila. Mislite da ih ima? Pa vjerovatno ih ima. Vjerojatno mora neki stručnjak biti za ovo, da sve to uspostavi veze između jedni i drugi, da se akcija koordinirana i da sve zajedno. Što o Bobanu mislite, Mati Bobanu? Pa, nemam neko osobno mišljenje, on je, nisam za politiku i to ja volim svoj prijatni život. Onako u razgovoru sa vašim prijateljima i momcima, da li je on ta prava sreća Hrvatske? Nije. Da li je gospodin Franjo Tuđman predsjednik državi? Kako? Tuđman kada zna da ide na izbore, onda oslobodi malo Hrvatska, onda dobije izbore, inače bi već davno pao. Na primjer ove liberalne stranke i stranke... HSLS, pa u Osijeku, dakle sam mi je pobjedio HSLS. Znači, gore ćemo postoji centri ljudi i kako, da? Trebala si mi intervisi u mene, ali eto. Halo! Ha? Mama tabla, možete tabla. U?